Kupreška industrijska zona nekada je zapošljavala više od 1000 radnika, a danas u privatiziranim poduzećima jedva ih je 50. Najveći problem je poštivanje ugovora koji se odnosi na zapošljavanje radnika, kao i izmirenje obveza temeljem kupoprodajnih ugovora. Do tih podataka je, analizirajući svaki sklopljeni privatizacijski ugovor, došao i općinski načelnik. Pojedini ugovori komotno mogli koncipirati na način platit će kad ima dne i zaposlit će kad mogne. Neke institucije pravne države rade svoj posao. U zahtjevima za rasvjetljavanjem privatizacijske pljačke na Kupresu načelnik je dobio potporu i od općinskog vijeća, te očekuju da svoj posao po tom pitanju odradi i županijska vlada. Ja očekujem od svih onih institucija koji postoje u Hercegovačkoj županiji, a i šire, da konačno sa svima onima koji su počinili bilo koju nezakonitost, pa i u ovom procesu privatizacije, da konačno stanu tamo gdje trebaju da stanu i da kažu šta su radili, šta nisu radili, odnosno zašto su radili to što su radili. Apsurdnih situacija je na pretek, a uplata doprinosa umjesto najnormalnijeg prava iz radnog odnosa za radnike je bila uglavnom neostvarena želja. Apsurdnih situacija niz. Ista osoba paralelno 10 godina radi u dva poduzeća koja su bila dio privatizacije i niti u jednom mu nije uplaćeni doprinosi. Ovakve nepravilnosti, bolje reći nezakonite radnje koje su se događale u procesu privatizacije, vlada Županije 10 namjerava istražiti u svih 6 općina, te je od ovdašnje Agencije za privatizaciju zatražila iscrpno izvješće o svim provedenim privatizacijama.